tom vremenu i naravno i prije toga nije bilo moguće telefonirati sa ovih običnih telefona po stanovima, po kućama, po ustanovama, izuzev takozvanih prioritetnih veza i satelitskih telefona, nije bila moguća komunikacija sa svijetom. U tom momentu, ako se ja dobro sjećam, bila je ponuđena jedna varijanta da se pokuša to premostiti sa onim područjima koji su u tom momentu bili, kako se to obično govorilo, pod kontrolom Hrvatskog vijeća obrane. Ta ponuda je bila data, ali je ona odbijena, jer je u tom momentu mnogo jači značaj imala politika nego što su bila objekti za rješavanje svakodnevnih problema ljudi. Naravno, to je kasnije prevladano.